tamo, brate, pomoći. Dobar, ti si pojedno ti. Nemoj me pitati šta ćeš, znaš li sam tamo, imaš svoj cilj. Ulazim, brate, možda tuče mi se leđa, čovječe. Samo ti odradi posao tamo, ako možeš uzeti onu 405, onda si ti njima sređa. Imam će Šekija na vezi. Šeki. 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 Hajde. Čekaj, moram odmah otići kurijeti tamo, pismo. Daj mi ovdje. Ovdje na lijevom boku. Papir, poruku za Asmita. Znači, tačno stanje, procjenu i tačno šta mu treba. Pitate ovaj na lijevom boku. Sigurno lijevi. Dobro osiguran. Koji? Lijevi bok. Jesi. Možda. Ne mogu napast na lijevo. Mogu uđe leđa doći ovdje, vidi dvorčani. Kuda? Tu je taj. Ha? Tu je taj. Odande, generalovac treba. Vidi. Nek tuče tamo, ima i jednu desu, ne znaju šta će ovdje. Drugo lijevo desa nema nikoga, niđe. To nisu naši stišni. Da nisu naši? Nisu na lijepo 38B, oni su jedino ostali tu, ne znaju gdje će. To ne bi pobio na... Možeš zapustiti. To je naša da je. Aha. To je naša da je. Gdje? Abdel, šta ti radiš ovdje? Pazi! Dobro. Ovo će još jedan. Ajde. Evo je. Dobro.